Znači, svaka pomoć dobro dođe i uvijek nije ništa viška. Uh-huh. Ovo je druga beba, ha? To je peta beba. Peta beba. Peta. Curica, dečko. Curica, da. Ja će ih biti još možda, ne? Ne, nemamo u planu. Nije ni ona bila u planu, ali eto, neka je. Evo, zaista sam sretan i svi mi u općini Roviće zbog ovog povećanja broja beba. Predivno je to u stvari što imamo o čemu razmišljati za budućnost, imamo razloga graditi vrtiće, dograđivati, imamo razloga sufinancirati i školu, i autobusni prijevoz, i željeznicu, imamo razloga graditi centar kulture, imamo razloga sufinancirati nogometne klubove, kulturno-umjetnička društva, jer evo, djece ima i nadam se da će ostati jedan veliki dio njih. Stvaramo uvjete za život ovdje, kako bi oni u stvari odrastali ovdje, učili da ovdje imaju sve što je potrebno kao jedan mali grad.